Čitanje Titu poslanice svetoga apostola Pavla. Poglavlje 1. Od Pavla, sluge Božijega, a apostola Isusa Hrista, po vjeri izbranijeh Božijeh i po poznanju istine pobožnosti. Za nad vječnoga života koji obeća nelažni Bog prije vremena vječnijeh. A javi u vremena svoja riječ svoju propovjedanjem, koje je meni povjereno, a po zapovijesti spasitelja našega Boga. Titu, pravome sinu po vjeri nas obojice, blagodat, milost, mir od Boga Oca i Gospoda Isusa Hrista, spasa našega. Zato te ostavih u Kritu da popraviš što je nedovršeno i da postaviš po svijem gradovima sveštenike kao što ti ja zapovjedih. Ako je ko bez mane, jedne žene muž i ima vjernu djecu koju ne kore za kurvarstvo ili za nepokornost. Jer vladika treba da je bez mane kao Božji pristav, ne koji sebi ugađa, ne gnjevljiv, ne pijanica, ne bojac, ne lakom, na pogani dobitak. Nego gostoljubiv, blag, pošten, pravedan, svet, čist, koji se drži vjerne riječi po nauci, da bude kadar i svjetovati sa zdravom naukom i pokarati one koji se protive. Jer ima mnogo neposlušnijeh, praznogovorljivijeh i umom prevarenijeh, a osobito koji su iz obrezanja. Kojima treba usta zatvoriti, koji cijele kuće izopačuju učeći što ne treba, poganoga dobitka radi. A reče neko od njih, njihov prorok, Kričani svakda lažljivi, zli zvjerovi, besposleni trbusi. Svjedočanstvo je ovo istinito. Zaradi toga uzroka kara ih bez štedjenja, da budu zdravi u vjeri. Ne slušajući jevrejskijeh gatalica ni zapovijesti ljudi koji se odvraćaju od istine. Čistima je sve čisto, a poganima i nevjernima ništa nije čisto, nego je opoganjen njihov i um i savjest. Govore da poznaju Boga, a dijelima ga se odriču, jer su mrski i neposlušni i ni za kakvo dobro dijelo valjani. Savjeti raznijem društvenijem redovima. Blagodat Božja koja spasava. Čitanje Titu poslanice svetoga apostola Pavla. Poglavlje 2. A ti govoriš to pristoji zdravoj nauci. Starcima da budu trijezni, pošteni, čisti, zdravi u vjeri, u ljubavi, u trpljenju. Staricama također da žive kao što se pristoji svetima, da ne budu opadljive, da se ne predaju vrlo vinu, da uče dobru. Da uče mlade da ljube muževe, da ljube djecu. Da budu poštene, čiste, dobre kućanice, blage, pokorne svoje muževima, da se ne huli na riječ Božju. Tako i mladiće svjetuj da budu pošteni. A u svemu sam sebe podaj za ugled dobrijeh dijela u nauci cijelost poštenje. Riječ zdravu nezazornu, da se posrami onaj koji se protivi, ne imajući ništa zlo govoriti za nas. Sluge da slušaju svoje gospodare, da budu ugodni u svačemu, da ne odgovaraju. Da ne kradu, nego u svačemu da pokazuju dobru vjeru,
da nauku spasitelja našega Boga ukrašuju u svačemu. Jer se pokaza blagodat Božija koja spasava sve ljude. Učeći nas da se odrečemo bezbožnosti i želja ovoga svijeta i da pošteno i pravedno i pobožno poživimo na ovome svijetu. Čekajući blažena nada i javljenja slave velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista, koji je dao sebe za nas da nas izbavi od svakoga bezakonja i da očisti sebi narod izbrani koji čezne za dobrijem dijelima. Ovo govori svjetuj i karaj sa svakom zapoviješću da te nikad ne prezire. Treba biti poslušan onijem koji zapovijedaju i krotak svijem ljudima. Čitanje Titu poslanice svetoga apostola Pavla. Poglavlje 3. Opominji ih da budu pokorni i poslušni gospodarima i zapovjednicima i gotovi na svako dobro djelo. Ni na koga da ne hule, da se ne svađaju, nego da budu mirni, svaku krotost da pokazuju svijem ljudima. Jer i mi bijasmo negda ludi i nepokorni i prevareni, služeći različnijem željama i slastima, u pakosti i zavisti živeći, mrski budući i mrzeći jedan na drugoga. A kad se pokaza blagodat i čovjekoljublje spasa našega Boga, ne za dijela pravedna koja mi učinismo, nego po svojoj milosti spase nas banjom prerođenja i obnovljenjem Duha Svetoga, kojega izli na nas obilno kroz Isusa Hrista Spasitelja našega, da se opravdamo blagodaću njegovom i da budemo nasljednici života vječnoga po nadu. Sine Tite, istinita je riječ i u ovome hoću da utvrđuješ da se oni koji vjerovaše Bogu trude i staraju za dobro djelo. Ovo je korisno ljudima i dobro. A ludijeh zapitkivanja i teftera od plemena i svađa i prepiranja o zakonu kloni se, jer je to nekorisno i prazno. Čovjeka jeretika po prvome i drugom svjetovanju kloni se, znajući da se takovi izopačio i griješi i sam je sebe osudio. Kad pošljem k tebi Artemu ili Tihika, postaraj se da dođeš k meni u Nikopolj, jer sam namislio da ondje zimujem. Zimu zakonika i Apola lijepo opremi da imaju i sve što im treba. Ali i naši neka se uče napredovati u dobrijem dijelima, ako gdje bude od potrebe da ne budu bez roda. Pozdravljaju te svi koji su sa mnom. Pozdravi sve koji nas ljube u vjeri. Blagodat sa svima vama. Amin.